headlineri, znači nekakvi skuplji programi glazbeni, moraju biti naplaćeni. Znači, mora biti karta. Ovo tu je po meni neodrživo ili će ovak stagnirat. Znači, mi smo napravili, ja sam radio na kraju krajeva 18. i 19. godinu cijeli Stari Grad u suradnji sa turističkom zajednicom i gradom. I već sam tamo u stvari ubro šta bi trebalo i kako bi trebalo. Mislim da turistička zajednica razmišlja vrlo slično i da oni se jako spremaju na jedan makeover ono, mm-hmm. festivala. Međutim, naravno, tu su bile dve godine korone, tu je bilo da li će se prošle godine uopće održati, neće, pod kojim uvjetima. Sve je to bilo napravljeno doslovno u mjesec dana, ja im kapu skidam, jer to je ogroman projekt koji su oni izgurali za mjesec i po dana, to je pet cura tamo isto Girl Power.